drago mi je da možemo povodom 25. obljetnice, jel tako, osnivanja postrojbe, odnosno tada postaje, javne vatrogasne postrojbe Ogulin, dati jedan doprinos povećanju operativne spremnosti. Jer mi ne dijelimo poklone da bi se veselili, nego dajemo opremu s kojom će se moći pružiti bolja i kvalitetnija usluga na području grada Ogulina. Ovo je proces u kojem smo završili znači, jedan naš plan za ovu godinu, a to je da kod zanavljanja vatrogasne opreme i vozila koja su dodijeljena iz sredstava, odnosno iz projekta Ministarstva unutarnjih poslova, ja kao zapovjednik sam procijenio da je ulaganje u obnovu voznog parka javnih vatrogasnih postrojbi trenutno najvažnija situacija, ali da je ona pokretač određenih procesa i poboljšanja operativne spremnosti u postrojbama središnjih društava. Tako da ja očekujem da ovakvim obnavljanjem voznog parka u javnim postrojbama će se i posljedično obnavljati vozni park i u dobrovoljnim vatrogasnim društvima, središnjim DVD-ima, a moram napomenuti da je to kroz projekt Hrvatske vatrogasne zajednice pokrenuto nabavkom 14 navalnih, reći ću, vozila GPVT za gašenje požara vodom i tehničke intervencije, koje će biti isto tako stavljene u operativnu funkciju sa 1.9.2021. godine. Nadam se da ćemo sa ovim vozilima i ovom tehnologijom i ujednačavanjem stanja vatrogasne službe na području Karlovačke županije dati doprinos sigurnosti naših građana, a vama želim puno uspjeha u radu, a ovim obljetničarima koji su 25 godina ovdje s nama, želim da vrlo brzo otiđu u mirovinu i da dugo žive u mirovini i guštaju.